9. srpnja 1809. godine od teške rane zadobivene u bici kod Asperna u Beču umire barun Filip Vukasović, graditelj Luizijanske ceste. 9. srpnja 1850. Rijeku prvi put posjećuje hrvatski ban barun Josip Jelačić, u čiju je čast 10. srpnja priređen veliki banket. Kao uspomena na pohod bana Jelačića, odredilo je tada poglavarstvo da se na trgu Fiumera, današnji trg bana Jelačića, postavi stup od mramora. No još je godinu dana prije toga na Luizijanskoj cesti ispod Trsata bila su označena banska vrata nazvana tim imenom onda kada su Hrvati po nalogu bana Jelačića 1848. godine zauzeli Rijeku. 9. srpnja 1871. otvorena je Narodna čitaonica u Svetoj Barbari, završena 1.10.1910. godine i društvo u njemu djeluje i danas. Salvia Senior Residence, prvo naselje za osobe treće životne dobi u Hrvatskoj, izgrađeno po modelu domova četvrte generacije. Vrhunski smještaj, puna zdravstvena skrb, športsko-rekreativne aktivnosti, fizikalna i radna terapija. Kulturno-zabavne aktivnosti. Salvia Senior Residence, naselje dostojanstvenog starenja. Nazovite nas na 051-563-665. Mislim da je gimnastika naporna zato što iziskuje jako puno vremena. Motivacija je nešto s čime se ja inače borim. Postoje faze u kojoj stvarno ne znam što mi je točno motivacija. Tu onda nastupi ta samodisciplina. Mislim da je i opasan sport. Prije 2 godine sam pala na preskoku. Ja sam bila 100% sigurna da ja to više nikad neću natjecat. Volim osjećaj da sam u mogućnosti izvesti jako teške vježbe. Najviše volim taj osjećaj letenja i volim osjećaj nakon natjecanja kad odradim super, onda nekako stvarno imam osjećaj da se sve isplatilo. Jeste li ikad poželjeli zaviriti u nečije snove? Ja sam Ana Đerek i ostvarenje mojih snova gledajte na olimpijskim igrama u Tokiju. One znaju kako se pobjeđuje. Hrvatske olimpijke za Tokio. Dobrodošli u Autokrt, prodajno-servisni centar Renault i Dacia na Krku. Već od 1994. godine pružamo našim kupcima iskustvo i kvalitetu u prodaji vozila, rezervnim dijelovima i servisnim uslugama. Bogata gama novih Renaultovih vozila zadovoljit će potrebe i najzahtjevnijih kupaca. Mogućnost testnih vožnji nudi doživljaj vožnje koji se u svakom trenutku prilagođava željama kupaca. Kupite vozilo putem Renault financiranja i osigurajte sebi bezbrižnu budućnost. Kod prodaje radinih vozila koristimo Renault Selection standarde. Dajemo jamstvo na vozilo, temeljiti pregled vozila i probnu vožnju. Posjetite nas u Auto Krku svaki dan od 8 do 16, subotom do 13 sati.
Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobro nam došli u mozaičnu emisiju kanala RiPlanet 3 petak je. Vrijeme je da vam najavimo gdje možete otići ovaj vikend, što se sve događa u našem kraju. Ima jako puno događaja, no ne možemo u našoj emisiji sve najaviti. S obzirom da najavljuju lijepe i tople ljetne večeri, onda ćemo nekako se posvetiti upravo tim događajima. Za početak vas pozivamo u Matulje. Vjerujem da su se mnogi pitali hoće li ove godine biti što god u amfiteatrum. Hoće. Sutra kreću Matuljske ljetne večeri. Upravo o tome govorimo s našom prvom gošćom koja nam dolazi danas kroz dvije funkcije. Moram to odmah i napomenuti. Marijana Kalčić je direktorica turističke zajednice općine Matulje, ali ujedno i predsjednica udruge Domoljub 1909 iz Rukavca koja sutra u biti otvara Matuljske ljetne večeri. Srećan pozdrav, Marijana. Lijepi pozdrav vama i svim gledateljima. Baš tako u dvojakoj sam ulozi. Ne znam koja mi je u ovom trenutku draža. Lijepe su mi jedna i druga. Posebno sam ponosna kao predsjednica udruge da smo dobili čast da možemo u amfiteatru pokazati našu predstavu i to na samom otvorenju. Izuzetno nas to veseli, ne samo četiri glumice koje sudjeluju u ovoj predstavi, nego cijelu udrugu, jer je to ipak nešto, jedna velika čast i priznanje. Pogriješila sam, nisi samo u dvije uloge, nego u tri uloge, jer i nastupaš u samoj predstavi. A možda i više, jer ne znaš koliko uloga ja imam u samoj predstavi, a o tome ćemo nešto kasnije. Sve si lijepo rekla za one koji su se pitali što će se dešavati u Matuljima, hoće. Dešavat će se i to već od sutra, znači od subote 10.7. pa sve do 5.9. Program je širok, organizatori su općina Matulji, turistička zajednica Matulji, udruga Livingstone, imamo i udrugu umirovljenika iz Matulja koja je uključena, te udruga domaća Užanca. Svako se bavi s onim što najbolje zna i što može prezentirati. Sigurna sam da će svi građani općine Matulji, ali i oni drugi, pronaći nešto za sebe, jer bit će tu i koncert Gorana Karana, koncert muške i ženske Klape Kastav, večer umirovljenika, večer harmonikaša škole Nika Polesa i njihovih gostiju. Koje smo imali već prilike čuti, moram priznati da je bilo izuzetno guštih slušati, tako da se veselim da ih ponovo možemo doći vidjeti. I vidimo i program na našem ekranu. To je, dakle, ovo što već kreće sutra, 3-2-1 glase, dakle, predstava koja nas sutra očekuje. Ono što svakako treba naglasiti da su sve, dakle, cjelokupni program je besplatan. Međutim, zbog ovih famoznih epidemioloških mjera, ipak treba pokupiti ulaznicu ranije. To je bilo sad za subotu i za samo otvaranje, jer su mjere bile takve da treba, da smo mogli primiti samo 500 gostiju. Ulaznice su se, s jedne strane mi je žao, s druge drago, razgrabile doslovno u prvih par sati dijeljenja. Od ponedjeljka vrijede nove mjere, pa ja sve gledatelje pozivam da prate na mrežnim stranicama općine Matulje i turističke zajednice, kao i na društvenim mrežama što će se događati. Sve će se događati u skladu sa epidemiološkim mjerama kojih se naravno moramo pridržavati. Znači, za subotu ko ima kartu ima i veselimo se njegovom dolasku, a od ponedjeljka pratite dalje što će biti za sljedeći vikend, a to je Bohemian Rhapsody, plesna predstava. Još nisam rekla, tu su i dvije nagrađivane predstave, ali evo, program se vrti na ekranu. Pratite, dakle, mrežne stranice, sve piše. Biće tu i koncert Marija Batifijake, muška ženska Klapa Kastav, Jerry Riggs Blues Festival. Stvarno za svakoga po nešto, mislim da će svi biti zadovoljni i da ćemo unatoč ovoj situaciji u kojoj smo svi već jako, jako dugo vremena pokušati se zabaviti, makar na kratko zaboraviti onu realnost u kojoj se svi nalazimo. Jedina naša lijepa prednost u Matuljima je što amfiteatar dovoljno velik, pa i oni koji ne uđu onaj dio koji je predviđen za točan broj gledatelja mogu se lijepo rasporediti okolo naokolo, pa vjerujem da će itekako uživati u programu. To si ti rekla. Ja sam rekla na svoju odgovornost. Dakle, sutra. Dakle, predstava. Sutra predstava u 21 sat i svečano otvaranje uz malo iznenađenje načelnika Vedrana Kinkele. Nakon toga naša predstava koja se zove 3-2-1 glasa i svi pretpostavljaju o čemu se radi. Radi se o jednim izborima koji se dešavaju svugdje u svijetu i mislim da će
ljudima biti zabavno, radi se o komediji, mi uvijek radimo komedije. Glume Danijela Lipić, koja je ujedno na jednom od festivala amaterskih kazališta proglašena najboljom sporednom glumicom. Uz nju je tu Barbara Sokačić-Dukić, Sali Slavić Stupac i ja. Imamo jednu črnu, jednu biondu, jednu gospu glasačicu i jednu gospu spikericu. Zabava zagarantirana, to znam. Zabava zagarantirana. Iako predstavu još nisam vidjela. Ali tako uvijek bude na vašim predstavama. Pa bude, evo, mi dok vježbamo, dok uvježbavamo, dok dopunjujemo tekst i već i na samom čitanju, uživamo i smijemo se i svaki put jedna drugu nešto novo nasmijemo. Pretpostavljam da publika i osjeća tu našu međusobnu povezanost. I ono što je dobro u našim predstavama, što ako se neko ponekad malo izgubi, onaj drugi ga izvuče i tako dobro se snalazimo, a to se na sceni vidi. Opet napominjem, mi smo amateri, glumci amateri, a publika to voli. Kako je bilo, sorry, evo, sad niste se mogli ni sastajati, niti imati predstave cijelo ovo vrijeme. Napokon ste dočekali? Napokon smo dočekali jer smo samo četiri, ali onaj drugi dio udruge, to je Mješoviti pjevački zbor Štorija, tamo nas ima više od 20, mi nažalost još nismo krenuli s probama, ali očekujemo kroz neko vrijeme i kad sad završe ove vrućine da ćemo krenuti mi. Isto ovisimo o epidemiološkim mjerama. Prostor nam je tolik kolik je da vježbamo u amfiteatru, sigurno bismo mogli imati probe, ovako je malo teško. Amaterizam je teško pogođen. Evo, kako vrijeme odmiče, vidim da je sve teže i moramo sad najprije i konsolidirati redove i vidjeti ki je. Taman smo krenuli s nekim novim članovima koji su krenuli veselo i imali smo jako velike planove. Mi smo neposredno pred zatvaranje 2020. osvojili zlato na međunarodnom takmičenju iz kategorije klasične glazbe. Bili smo ono na vrhuncu. Ove godine nam je 10 godina djelovanja, trebali smo napraviti veliki koncert. Onda smo planirali, ajmo napraviti 10 pjesam za 10 let, čisto da obilježimo. Evo, nismo uspjeli ni to. Dobili smo ove godine i nagradu općine Matulji za djelovanje za zaštitu čakavštine, domaće besedi, tradicije, baštine. Jer mi uvijek sve predstave koje radimo i svi koncerti koji su se odvijali bili su uvijek posvećeni našim precima, koji su nam sve ono čime se mi ponosimo i dičimo ostavili u nasljeđe, i ja to uvijek uporno govorim. A zna se da ženska ne drži trikantu ni od kući, nego drži i četiri i seča rabi i više. Zato se mi četire, evo sad, nekako i držimo skupa. Istorile smo tu predstavu i nadam se da ćemo na zadovoljstvu te predstavi Sen Drugen vrnuti ono malo sreći i zadovoljstva i smeha, i da će nas to ponest va neke nove pobjede i da ćemo tek 10 let proslaviti čim bude vreme za to, a da bude proslavljeno baš kako rabi. Jer jedan put nam se dogodilo, mi smo već do sad imeli tri komedije, da smo glumili pred 6 ljudi. Glumili smo, seno smo se zabavili i smeli, a isto tako na premijere smo prvi put imeli 1200 ljudi. Moraš zamisliti kakov je to bilo osjećaj prvi put poći van pred toliko ljudi, a volimo to i veselimo se i vjerujem da će to publika prepoznat. Žal mi je Čanika Rat, ali svi ki niste kartu dobili, bit će još priliki, mi imamo već par dogovorenih gostovanji, na vreme ću reći jer ne ovisi o mene, drugi su organizatori, ali ki nije rival moće, dobit će priliku za pogledat predstavu. Programi u koliko sati počinju? Programi počinju u 7. mjesecu u 21 sat, a u kolovozu u prvoj polovici u 21, a kasnije u 20.30. Ona točka koja se tiče umirovljenika, to sam vidjela da je plesna večer, pa onda je prilika da se može uvježbaju koraci pa se i pridružim dole, je tako, na podiju. Oni imaju i školu plesa koju organiziraju i onda će i pokazati što su pripremili. Sigurno kogod želi zaplesati imat će priliku. Amfiteatar je velik, može se i iza bine da vas netko ne vidi. Matulji su, mi volimo reći, centar sveta. I u Matulji se vavek nešto događalo i vavek je bilo zabavno. A ono što mene posebno veseli, da se matuljske letnje večeri zovu Tramontana će vas ofriškat, a Štramontana puše kroz celu našu općinu. I jako je ugodno upravo sad. I sad je baš ugodno i gušta je, ne samo juden ki pulmatu i na celem području općine Matulji bivaju, nego i gostom ki pridu, oni uživaju u Atene.
I reći ćemo im da ipak neku maju zemlju sa sobom i jastučić za sjediti tako da mogu ugodno pratiti ono što se događa na sceni. Marijana, vidimo se sutra. Vidimo se sutra u 21 sat. Budite po Umatu i u amfiteatre. Otvaranje letnjih večeri Tramontana će vas ofriškat i predstava 321 glasajeva izvedbe dramske sekcije udruge Domoljub z Rukavca. Sretno. Hvala. A vi, dragi gledatelji, dođite svakako na Matičke ljetne večeri, ako ne stignete sutra, možda na neki od ovih drugih programa. A ono na što ćemo vas mi pozvati sada je recimo da odete i do Stare Sušice. Tamo je otvoren centar za posjetitelje o velikim zvijerima. Tamo je bila naša kolegica Lidija Šušak. Može. Imamo ga. Vuk, ris i medvjed glavne su zvijezde danas otvorenog centra za posjetitelje velike zvijeri u Staroj Sušici. Sve tri ove velike zvijeri zaštićene su u Hrvatskoj. Što se tiče brojnosti, medvjeda je stabilna populacija u Hrvatskoj i negdje u Hrvatskoj oko 900 do 1000 jedinki, a praktički gotovo polovica je u Gorskom kotaru. Vukovo u Gorskom kotaru brojimo negdje 6 do 7 aktivnih čopora i negdje oko 20 jedinki risa. Centar za posjetitelje velike zvijeri nova je turistička atrakcija u kojoj će posjetitelji moći pobliže upoznati ove tri zaštićene vrste koje obitavaju na području Gorskog kotara. Posjetitelji mogu od osnovnih nekih baznih informacija o brojnosti, o masi, o dobi, o ne znam kako te životinje u stvari provode taj svoj životni ciklus kroz godišnja doba, koja je godišnja doba specifična za koju životinju i šta ta životinja radi. Centar za posjetitelje izgrađen je kroz evropski projekt vrijedan 8,2 milijuna kuna. U okviru projekta, naravno, najznačajnija stvar koja se radila je obnova stare ruševne zgrade. Ovdje je bila nekad mehaničarska radnja nekadašnjeg centra za krumpir, koja se je, nažalost, urušila i ovaj objekt je praktički iz temelja sagrađen iznova. Kod gradnje je korišteno drvo, tradicijski materijal Gorskog kotara. Centar za velike zvijeri nalazi se u neposrednoj blizini dvorca Stara Sušica. Uskoro će u neposrednoj blizini biti izgrađen još jedan županijski centar za poljoprivredu te Goranska kuća, najavio je primorsko-goranski župan. I ono što je najvažnije, mi smo doprinijeli, rekao bih, s ovim projektom i općini Ravna Gora i cijelom Gorskom kotaru na turističkoj ponudi i upravo brendirajući dalje našu prirodnu baštinu, mi ćemo nastaviti s ovakvim projektima diljem županije. Centar je za posjetitelje otvoren od sutra. Rado će nam biti viđeni gosti, da se zajedno podružimo i da saznaju nešto o velikim zvijerima, jer sigurna sam nakon što izađu iz ovog centra da će drugčije gledati šumu, da će znati prepoznati tragove i da ćemo svi zajedno čuvati tu našu prekrasnu prirodnu baštinu. Radno vrijeme bit će od 10 do 18 sati. Uz razgledavanje stalnog postava o divljim zvijerima, u centru će se održavati niz edukativnih programa, radionica i šumske pedagogije. Risa, vuka ili medvjeda možete možda vidjeti u šumi, no prije ćete vidjeti raspjevane planinare, pogotovo na Risnjaku. S nama su sada Mario Antolić, ravnatelj nacionalnog parka Risnjak. Srećan poziv, dobro nam došli. Dan, dobar dan. Ujedno ste bili na otvaranju ovog centra, pa jesam. Možete iz prve ruke odmah reći kako je. Prekrasno i neka svatko tko uhvati vremena ode u Staru Sušicu i to pogleda uživo. I s nama je Dunja Vladislović, predsjednica kulturno-umjetničke udruge Sklad Bakar. Srećan pozdrav i vama. I vama isto, lijepi pozdrav i vama i gledateljima i gledateljicama. Evo, ja sam se malo zapetljala, ali ćemo se brzo raspetljati. Je tako? Prije svega, povezanost i nacionalnog parka i sklada je u tome što lijepo surađujete. Odlazite na Risnjak i pjevate. Da. Pjevate svima onima koji se zateknu tamo, ali ponajviše uživate u prirodnim ljepotama, pa možda da kažemo za one koji još nisu bili na Risnjaku, što se tamo mogu doživjeti, vidjeti, kako se tamo može doći, za koga je predviđeno biti i šetati po Risnjaku, mogu li to i oni koji nisu neki vični planinari i što se tamo mogu doživjeti, a mi ćemo naravno malo uz kadrove vašeg filma i našim gledateljima to dočarati. Eto, hvala vam na prilici da mogu prezentirati Nacionalni park Risnjak. Nacionalni park Risnjak je za sve. I za planinare, ljubitelje prirode, ljudi koji su možda i manje mobilni, imamo poučnu stazu Leska u Crnom Lugu,
4,2 km je duga, lagana, možete u tenisicama, ne treba neka velika kondicija. Već za otići na vrh Risnjaka ili se spustiti na izvor Kupe je potrebno malo imati kondicije. Nije zahtjevno, ali se isplati. Kada dođete dolje, osjetite taj jedan mir vode i suživot čovjeka i prirode se vidi u pravom momentu i na pravom mjestu. Vrh Risnjaka dosta malo možda teži uspon. Imamo jedan duži iz Crnog Luga, nekakvih 3 sata 15-20 minuta i imamo Savilja, to će naši Riječani znati, to je dobro poznati ulaz. Ne traje dugo, nekakvih 45 minuta, možda sat vremena za nekoga ko nije baš vičan penjan. Uh-huh. Evo, ja ću samo pozvati režiju da nam ipak sada već pusti taj filmić, jer kasnije ćemo pričati o drugim stvarima, pa je možda ipak zgodnije malo sad pogledati te kadrove. Ujedno i reći da, iako su u gradu temperature vrlo visoke, kad se krećemo u šumi, ipak uz prirodu je puno ugodnije ili lakše podnijeti ove temperature. Naravno da da, evo, ujutrašnje temperature su bile nekakve 17 stupnjeva, ugodnih 17 stupnjeva, popodne se to digne nekakvih 28, gdje šuma pokazuje taj blagi odnos spram čovjeka i uvijek se u šumi možete osjećati svježije nego što je to u gradu. To je i cilj. Cilj je doći na Risnjak, cilj je osjetiti suživot prirode i čovjeka i jednostavno biti dio te prirode i ponijeti taj dio prirode u sebi doma, gdje ćete vjerojatno vrtiti one prizore koje ste vidjeli na Risnjaku. Na Risnjaku imamo i restoran gdje se može fino pojesti i popiti. Imamo naše poznato jezero sa patkicama koje vas idu gnjaviti da im dadete malo kruha. Tako da imamo svašta. Sada što nam predstoji nam jedno novo projektno razdoblje gdje smo prošli puta kada sam bio kod vas, to je negdje okvirno godinu dana. Pričali smo o obnovi Risnjaka i Snježnika, sada je ta tema došla na red. Evo, danas sam saznao nekakve novosti baš u Staroj Stušici i to su dobre vijesti. Između ostaloga još bi se popravile i dogradile neke stvari osim Risnjaka i Snježnika. Što se tiče posjetitelja... Da, koliko često dolaze, evo? Pa zadnje vrijeme... Ili u kojem broju možda? U zadnje vrijeme imamo čak i 2020. što je bila pod koronom. Dobru posjećenost. Znači, ljudi nas prepoznaju. U stvari da više su se okrenuli prirodi i više su tražili biti upravo takve neke destinacije gdje se mogu i osamiti i ići, ali treba ipak pripaziti i držati se označenih staza. Tako je. Uvijek se treba držati označenih staza, jer možda malo avanturizma ima u svima nama, ali nije to baš dobro pokazivati na tim terenima, jer su dosta zahtjevni. Posjetitelji koji dolaze, to su, kao što smo rekli na početku, ljudi od 7 do 77 godina i za sve imamo ponešto. Tako da i ova godina za sada, što se tiče otkrivanja nacionalnog parka i otkrivanja Gorskog kotara, je stvarno, sada se pokazuje vrijednost prirode, zaštićenih prirodnih cjelina, gdje u trenutku kada, nekako nazovimo to, ljudska opstojnost dolazi do u pitanje, onda se ljudi okreću prirodi. I ono što je nama bitno je da imamo čim više zaštićenih područja, da imamo čim više educiranih ljudi na koji način se sa prirodom živi i na koji način mi prirodi možemo pomoći. I to je zadatak nas. Edukacija daje zalog za budućnost. Evo, uz ove kadrove, tko ne bi želio sutra otići zajedno sa dakle, članovima umjetničke udruge, dakle, Sklad iz Bakra, već mogu se okupiti u 9 sati na Gornjem Jelenju, zar ne, i krenuti s vama. Mogu li se pridružiti svi? Pa, zapravo, svi su pozvani.
to je jedna lijepa akcija i kao što kažete, da, surađujemo s Nacionalnim parkom i to već duže vrijeme, zato što evo i naše planinarsko društvo vrlo često pohodi Risnjak, a napominjem još jedan put da vrh Risnjaka katastarski pripada gradu Bakru i zapravo evo mi, kulturno-umjetnička udruga i sklad iz Bakra, osjećamo i tu odgovornost i naklonost za naš nacionalni park. Dakle, mi smo kulturno-umjetnička udruga, po tim podrazumijevamo ne samo ljubav prema pjevanju i kulturi, nego i promociju kulture življenja. A u tom smislu kulturan čovjek po nama voli i cijeni prirodu, a šta možemo više voljeti nego evo najveće naše prirodno bogatstvo, to je upravo nacionalni park. Evo, ponosimo se Risnjakom i zato svih pozivamo da pohode Risnjak, jer Risnjak je naš, Risnjak je tu za nas otvoren, evo imaju i stručne ljude i dobru volju ugostiti nas i da pače, svi su pozvani, da. Imamo prilike vidjeti dakle, kadrove iz spota Zavičaj tebi koji ste odlučili upravo snimiti na vrhu Risnjaka. To je prošlogodišnji, tako je, to je prošlogodišnji spot i kao što si rekla Dolores, prošle godine nakon korone nekako svi smo pomislili da ipak boravak u prirodi ono što će nam pružiti mogućnost da se u toj prirodi i kulturno izrazimo. Evo, i to je bio naš, ajmo reći, prvi projekt nakon lockdowna. Iako smo ponosni na njega, napravili smo ovaj spot sa našim zborskim prijateljima, sa svim ljubiteljima prirode. Tada nas je bilo, evo, 90 na vrhu Risnjaka i to je jedno nezaboravno iskustvo. Pjevanje na 1528 metara nadmorske visine. Ja ne znam da je to još neko napravio i evo, to ćemo, ustrajat ćemo u tom projektu. Je li sutrašnji pohod isto u tu svrhu snimanja nekog spota? Da, isto ćemo snimiti spot. Ali druga pjesma, pretpostavljam. Pa ista pjesma, evo nekako ista ćemo... Pjesma. Da, zato što smo nekako prepoznali, evo i ja sama, rođena sam u Gorskom Kotaru, živim ovdje u Primorju, i nekako taj Risnjak povezuje upravo Primorje, Gorski Kotar i upravo taj Zavičaj u tebu je ta zajednička pjesma koju smo svi spremni otpjevat. Sutra nam dolazi naši prijatelji iz Gorskog Kotara, dolaze prijatelji iz Primorja i to će nam biti evo, ta jedna poveznica. Dakle, glazbenu matricu smo snimili sa našim partnerima Rijeka Sempre Allegro Zbor. Video zapis snimat će opet naš poznati fotograf bakarski Miljenko Šegulja, ovaj put uz pomoć Damira Konestre. Imat ćemo stručne vodiče, dakle Bore Štrbac, evo tu smo ga i promovirali kao poznatog planinara i volontera PGŽ 2019. godine, Damir Konestra i Mirko Kesić. Sa nama, evo ja ću reći da već smo se uhodali taj naš bakarski tim, tako da je u sklad Bakar, tu je podružnica umirovljenika Bakar, tu je gradska straža Bakar, DVD Bakar, dobrovoljno vatrogasno društvo, koje pazi da sve prolazi kako treba, evo i oni su nam tu naša podrška u Bakru. Ali kao što je i gospodin Antolić rekao, promoviramo edukativne sadržaje. Tako da za sve one posjetitelje koji bi rado se možda rashladili u ugodnoj šumi, mi smo pripremili u Vilju, dakle na samom ulazu, za one koji se ne žele penjati na Risnjak, edukativni program. A to nam provode naši partneri, evo gljivarska udruga Krasnica iz Bakarca. Oni će održati jedno predavanje o gljivama, o ljekovitom bilju i možda u jednoj kratkoj edukacijskoj šetnici provesti ljude podnožjem. Još ću samo napomenuti što je jako važno. Cijeli uspon od Vilja do samog Šloserovog doma je gotovo sav u hladu. Dakle, to se prolazi se kroz šumu. Jako je ugodan i sad mi smo ga procijenili laganim do srednje zahtjevnim. Ja bih rekla da je to zaista ona staza koju bismo preporučili najširem auditoriju, znači kogod je zainteresiran, prvi puta dolazi, to je, ja mislim, staza upravo za njega. Eto, sutra treba dakle doći od 9 do 10 je okupljanje, dakle u tom vremenu na Gornjem Jelenju kod Šumarske kuće, zatim je polagana vožnja makademskom cestom do Vilja, ovo što ste rekli, ulaza u Nacionalni park. Ja bih samo rekla da znači između 9-9.30, ko ne zna, mi ćemo svih čekati na Gornjem Jelenju, znači to je preko puta one Šumarske kućice, a u 10 sati krećemo iz Vilja prema vrhu.
I dakle, pjevanje i druženje je zakazano u 15 sati, pa ako neko je malo brže hoda, može vas istići ako nije stigao na vrijeme. Može, a tamo znači 15 sati nije samo pjevanje i druženje, nego i, vidim evo, moji članovi udruga Gradska straža Bakar i udruga umirovljenika pripremaju bogatu zakusku, tako da evo, niko neće ostati gladan. Duge hlače, planinarske cipele, tanka jakna, rezervna deblja jakna, majica kratkih rukava, majica dugih rukava, kapa, to je ono što je nužno recimo ponijeti uz dobru volju i dobar glas. Upravo tako. Hajmo mi onda odmah i najaviti još onu drugu situaciju koja je isto tako također bitna za one koji neće s vama planinariti, ali vam se mogu priključiti dakle u Bakru. 11. srpnja i 18. u 21 sat dva koncertna gostovanja organizacije dakle vaše udruge i uz financiranje Ministarstva kulture, Gudaški kvartet Rucner i ansambl Akustik projekt u Bakru. Tako je, tako je. Evo, dva krasna koncerta. Ja bih samo rekla da evo i naša udruga naprosto poslije lockdowna u 2020. godini mi smo jednostavno nastavili raditi. Tražimo način kako održati ne samo udrugu na životu, nego i razvijati dalje društveni život u Bakru. Mi želimo Bakar vidjeti kao zaista centar klasične kulture i na tome uporno radimo i jako smo zadovoljni s tim. Mi smo i pripremili jedan uskrsni e-koncert koji ćemo uskoro objaviti na našem YouTube kanalu. A nastavak tog našeg klasičnog programa je upravo gostovanje, evo ja ću reći prvo 11.7., dakle to je u nedjelju, ovu, Gudačkog kvarteta Rucner. Evo, to su fantastični glazbenici i ja bih rekla divni ljudi koje ćemo mi ugostiti u Perivoju Crkve Majke Božje od Porta u Bakru. To je prekrasan je park, divno uređen, evo tu zbilja moramo zahvaliti našem bakarskom župniku Nikici Juriću koji tako brine za našu crkvenu baštinu i koji nam je omogućio da tu održimo fantastičan koncert. Ono što nam je posebno drago, da evo naši prijatelji Rucneri uvijek promoviraju suradnju sa mladim umjetnicima lokalnim. E sad, mi baš i nismo tako mladi, ali smo jako entuzijastični i nastupit ćemo kao gosti na tom koncertu. Koncert će biti dakle, na otvorenom, postavit ćemo stolice, bit će sjedećih mjesta, ali bit će možda i opušteno, će se moći ljudi malo onako sjesti na lijepo uređenu tratinu ili na zidiće koji imamo u tom Perivoju. Tako da, znači, u nedjelju u 9 sati ispred crkve Majke Božje od Porta, to je blizu Primorja, dakle, to nije ona velika crkva Svetog Andreja gore na vrhu Bakra. I ovaj drugi koncert također je vrlo značajan. Pa, evo, grad Bakar uvijek promovira tradiciju i tu našu bogatu baštinu. Ja moram priznati da osobno, evo, bila sam, kad onako neki koncert iznenadio supne jako pozitivno, takav je bio upravo koncert Acoustic Projecta koji smo imali prilike u više navrata isto gledati u našem Hrvatskom narodnom kazalištu Ivan Plemeniti Zajc. Dakle, 10 odličnih glazbenika okupljeni u jedan ansambl, autorske skladbe sviraju i to je jedna divna fuzija klasične glazbe, folklora sa primjesama džeza, rekla bih i roka. I ono kako se to nama čini, to je tradicija koja je utkana u svakodnevnicu, nekakav moderni život. Pa to bismo mi htjeli da bude naš Bakar. I tako da evo svih pozivamo da posjete i taj koncert, to je 18.7., to je isto nedjelja. E sad, taj koncert će biti ispred Bakarskog kaštela, to je na lijepi podest, tamo otvaramo obično margaretino leto. I ja očekujem zbilja i dobru posjećenost. Samo evo ja ću malo napomenuti da od ponedjeljka stupaju na snage nove mjere. Nažalost, svi moramo gledati što će i kako će se odvijati. Pa ja se nadam evo da svi će pribaviti nekako te digitalne potvrde, to jest kako kažu COVID putovnice, jer očekujemo više od 20 ljudi i evo veselimo se da ih možemo svih ugostiti na ovom lijepom koncertu. Eto, malo kulturnog, malo prirodnog, onog lijepoga smo nekako najavili u našem studiju. Svi oni koji su cijepljeni i necijepljeni, dobrodošli su u Nacionalni park. Tu nema nekakvih restrikcija, tako je što se tiče ulaska. Pa ne, otvoreni su prostori, tako da može doći, svi mogu doći, svi su dobrodošli u svako vrijeme. Raspjevani Risnjak, sada malo da se retrospektivno vratimo nazad, možda kroz
15 dana imali smo kod nas na Risnjaku i jedan jazz koncert gospodina Mičetića i kvinteta. Bilo je stvarno savršeno, live streaming išlo je uživo preko društvenih mreža i bilo je super. Sada imamo raspjevani Risnjak sa ovaj skladom iz Bakra. To je drugi takav, jubilarno drugo pjevanje. Nadam se da se ova priča bude razvijala i dalje. Već su na pomolu nekakve nove ideje koje bi pokušali oživjeti vjerojatno iduće godine. I taj dio kulture i veselja ljudi u prirodi i zadovoljstva boravka u prirodi bi morali bi njegovati na nekakav način da surađujemo. Aha. Ali ako je pjesma, ne može biti loše i družit ćemo se uz pjesmu, ja se nadam, još dosta dugo. Nisam pitala, ne znam jeste li rekli, možda nisam čula, dom je otvoren? Dom, Schlosserov dom na Risnjaku je otvoren nakon tri javna poziva. Eto, hvala Bogu, imamo otvoreni dom, domara i to je još jedan razlog da dođete na Risnjak. Dakle, planinari se ne moraju bojati ako se treba i presvući, negdje nešto i na miru pojesti, možda ako žele, mogu to upravo na vrhu. Želim vam puno uspjeha u planinarenju, u boravku, svih oni koji su na Risnjakavi, da se naravno i brinete da oni si ostanu negdje na stazama i da ih ne bude pogubljenih, a za Risa ili nekoga već viđate li ih, da kažemo i to? Da li viđamo? Pa, na nekim kamerama? Na kamerama, da. Da, na fotozamke redovno nam se pojavljuju. Kada ima puno ljudi, životinje se naročito klone. Jer i ljudi kada idu u grupama, dosta su bučni, tako da je vrlo mala vjerojatnost da ćete susretiti ili risa, ili vuka, ili medvjeda, šta je dom na Risnjaku. Uh-huh. Sve tri velike zvijeri. Ali ih mogu vidjeti, dakle, u Staroj Sušici. Ali definitivno ih mogu vidjeti u Staroj Sušici. I to je isto jedna točka koja povezuje taj dio suživota. Ne samo na prostoru Nacionalnog parka Risnjak, već, kao što smo danas vidjeli, i u Staroj Sušici ima jedan prostor koji nam dočarava bitnost tog suživota. Vidimo se, morat ću doći. Svaki put odbijam, ali doći ću na Risnjak i ići ću s vama u planinarenje, ali evo, možda ne baš sutra, ali znam da će biti još i trećeg, vjerojatno nekog organiziranog pohoda. Biće i pohoda drugih, jer evo, ja moram reći, poslije prošlogodišnjeg pohoda na Risnjak, mi smo kupili, evo, ajmo reći, vjernih 20 planinara i obišli smo, evo, naše ovo područje, poplaninarili i jako je lijepo. A ja se nadam, evo, i da ćemo uskoro moći onda pogledati ovaj drugi spot na filmu. Doći ćete tamo pa i to pogledamo. Pa ćemo ga malo prezentirati. Niša, sretno i vidimo se, dakle, na nekoj već od staza. Tako je, hvala lijepo. Ili na koncertu u Bakru možda, evo. E, to svakako, evo, to nas pratite i imamo šta ponuditi. Dođite na Risnjak. Naravno da hoćemo i bit će nam vrlo lijepo kao što smo mogli vidjeti iz ovih kadrova koje smo pustili. A vi, dragi gledatelji, nemojte otići daleko. Jan Pepe Blok ide, a nakon toga nam slijede još jedni gosti. Obično kažu šećer na kraju, a ima i razlog zašto su večeras naši posljednji gosti. 15 godina već djeluju i žele proslaviti rođendan. Pjevački zbor mladih Josipa Kaplan, nadam se da će biti sreće da dođete na njihov koncert i da ove epidemiološke mjere neće ih obuzdati ili negdje sakriti, jer njih je svakako vrijedno čuti. S nama su Doris Kovačić, vojiteljica zbora, srećan poziv, dobro nam došli. Dobro večer. Hvala vam lijepa. I članovi Dominik Zoretić i Lana Paladin. Srdačan pozdrav i vama. Dobro večer. 15. dakle, rođendan, uvijek je lijepo proslaviti uz koncert. Namiravate to napraviti na Gradini. Međutim, već smo nekako čuli da postoji mogućnost da on ne bude baš u ponedjeljak, već možda i u nedjelju. Kada ćemo znati?
Pa to je bila nekakva i prvotna zamisao, zapravo kad smo krenuli u cijelu organizaciju koncerta, evo znati ćemo do sutra ujutro definitivno, tako da bih zamolila sve cijenjene naše posjetitelje i ove drage goste da se strpe do sutra ujutro, bez obzira na to imaju li već karte ili ne, one će vrijediti neovisno o tome koji termin bude. U dogovoru smo s organizatorom, a organizator je Ljeto na Gradini, gospodin Vedran Babić, kojem ovom prilikom želim zahvaliti što nas je uvrstio u tako jednu renomiranu manifestaciju. Upravo ta dilema, ponedjeljak ili nedjelja, ovisi o onim mjerama koje svakodnevno slušamo. Da, ovisi uvelike o tome i evo, naravno donijet ćemo kao i uvijek ovaj najbolju moguću odluku za sve, tako da, evo kažem, malo strpljenja, još takva su vremena, nije ni nama to drago da moramo tako u zadnji čas neke stvari možda i promijeniti i to, ali sva sreća, ekipa u zboru je izvrsna i oni čekaju stand by da im se kaže kada će nastupati. Znači spremni. Ma spremni, oni su rođeni spremni. Repertoar je pripremljen, sve glasuju u štimani, što bi se reklo, i samo čekate taj trenutak kad će reći idemo. Međutim, moramo isto tako reći da bez obzira na to hoće li biti nedjelja ili ponedjeljak, sutra. Sutra će vas moći čuti u Bribiru. Dakle, pjevate na otvaranju vinodolskih ljetnih večeri u 20 sati. Tako je, da, dobili smo poziv. To je definitivno, to nema promjene, isto se jako veselimo. Sutra smo u Bribiru, pa evo za sve slučajne i namjerne prolaznike koji se nađu tamo u blizini, s početkom u 20 sati, plesna skupina Ridens i mi otvaramo vinodolske ljetne večeri. U centru, na otvorenom, bit će lijepo. Pa hajdemo onda malo nešto čuti o vama. 15 godina je već jedna lijepa obljetnica. Je, 15 godina je puno. Evo, baš smo nedavno imali jedan prekrasan koncert u Kraljevici i naš domaćin Frane Frleta je tako lijepo rekao da možda se i ne čini puno u odnosu na neke druge zborske obljetnice i na neke impresivnije staževe, ali definitivno u 15 godina se puno toga dogodilo, lijepih stvari i puno toga se promijenilo. Ono što je meni osobno nekako impresivnije, najdraže, najljepše i možda jedan onako najemotivniji trenutak je što su oni svi kroz taj zbor odrastali. Znači, to je jedan period koji je u životu nekoga tko krene u srednjoj školi pjevati u zboru. Evo, Leana je to možda najbolji primjer, koja je jako dugo već u zboru i oni prolaze kroz jedan period svog života kada se jako puno mijenjaju i odrastaju i zapravo cijeli taj period rade i djeluju u zboru i to je izuzetno lijepo. A naravno da tu svi naši koncerti, nastupi i sve ono što smo postigli u ovih 15 godina, a zbilja neskromno mogu reći da je toga prilično. Lana, koliko je onda? 13,5 godina. Znači, s koliko godina si krenula? Skoro 16,5. Tako. Neću pitati koliko sad imaš. Sad sam se izdala. Dobro. Da, 13,5 godina. Kako si uopće krenula u pjevanje, odnosno u jedno zborsko pjevanje? Pa zapravo cijela ta moja glazbena priča je krenula još u osnovnoj školi, kada sam krenula svirati kod svećenika. Ja sam inače iz Istre, tako da sam tamo u jednom malom selu u vrhu krenula svirati kod našeg župnika. Imamo tamo crkveni zbor, pa je u biti prvi susret sa zborom bio baš tamo. Onda sam upisala sam gimnaziju u Rijeci i eto, prijateljice iz gimnazije su stalno po hodnicima pjevušile, pričale me o tom nekakvom simpatičnom, super mladom zboru, moraš doći. I eto, došla sam na jedan koncert, apsolutno se oduševila, javila se profesorici Doris, došla na audiciju, položila i od tada sam stalni član Kaplana. Što se tiče Dominika? Pa ovako, ja sam od osnovne škole uvijek dao neke naznake da bi mogao ići možda u neke, ajmo reći, glazbene vode. Na prijedlog mame od bivšeg člana našeg zbora sam došao na probu. Sviđalo mi se, odlučio sam ostati i eto, 7,5 godina brojim sad. Što vas se veže uz ovaj zbor, osim druženja, repertoar koji izvodite, pretpostavljam da vam ide na ruku, odnosno na glas. Da, apsolutno. Da možete birati eventualno što ćete izvoditi. Ili? Da, mislim, uz Kaplan nas vežu jako puno lijepih uspomena, iskustava, putovanja, velikih projekata. To je zaista zbor koji se može pohvaliti mnogim velikim projektima i međunarodnim putovanjima, nagradama, uspjesima. To su sve zaista, rekla bih, životne situacije koje ćemo zauvijek pamtiti i koje, i zahvaljujući zboru, imamo jako puno prijatelja za cijeli život, rekla bih. Tako da, evo, zaista nezaboravno iskustvo. Dominik?
Pa, šta neće. Šta ti je bilo ovako najzanimljivije? Ima li nekakvih anegdota koje su možda ovako i za javnost? Ja sam našao djevojku u zboru. To je najzanimljivije od svega. To sam mora. Bok Margareta, evo, da je pozdravi. A ne znam, tako, putovanja, imao sam neku predrasudu prema tom zborskom pjevanju, mislio sam da su to, jer pošto sam išao u Salezijansku klasičnu gimnaziju, pa je to sve bilo neki crkveni zbor, i uvijek sam mislio da je to tako, nekako ono sve ono, po špagi, kako treba, ono, ne znam, ne kako treba, nego... To je kod vas uvijek kako treba, jer poznam Doris i znam da je kod nje sve po špagi, samo malo... Po špagi, nego ono. Moderno po špagi. I onda sam došao i vidio sam da je atmosfera puno opuštenija, da se, mislim, to su ljudi koji svi vole to radit, vole pjevat. Jest da smo amateri, ali volimo to radit, a kad se nešto voli, onda ništa nije teško, pa eto, tako je. Evo, što se tiče repertoara tih 15 godina, kako ste krenuli, gdje ste sada u stvari, što sada izvodite? Pa sada izvodimo, evo, baš za ovaj koncert, evo, lijepo da ste pitali, izvodimo jednu retrospektivu cijelih tih 15 godina i zapravo je to poanta tog 15-godišnjeg, odnosno koncerta u povodu 15-godišnjeg djelovanja zbora. Znači, prikazat ćemo od one prve skladbe koju smo prvu naučili na probi kao višeglasnu kompoziciju, kao mješoviti zbor, do dana današnjega. Evo, tako. I onda nekako sve smo tako posložili da budu koja skladba je koju godinu obilježila i što je bilo specifično, tako smo birali program. Zaista smo pjevali i pjevamo još uvijek sve i svašta. Pronalazimo se u svim žanrovima, naravno uvijek postoje neke preferencije. Međutim, ponekad kad izvodimo više pop, malo se zaželimo klasične glazbe. Kada više izvodimo klasičnu, zaželimo se više ove zabavnije, tako da nastojimo šarati po stilovima i okušali smo se, evo, i na natjecanjima se pokazalo da i u klasičnim izvedbama, odnosno u izvedbama klasične zborske literature zaista dobro kotiramo, a isto tako i u izvedbama zabavnijeg žanra, pa čak i narodnih. Evo, tu se okušavamo se u svim stilovima i mislim da to dosta dobro hendlamo, kako bi se reklo, a zapravo nekako nam je možda najdraže, evo, neka pjevači kažu ovaj pop, ovaj zabavni, jer oni imaju strašno puno energije. Jako puno energije imaju i teško ih je, oni se čak i na upjevavanju i gibaju i ljuljuškaju i plešu i svašta. Koreografija obavezno, da. Možda smo, evo, to već uveli smo to već 2010. godine kao nekakav neizostavan, dakle, da li koreografija ili samo scenski pokret ili nešto, ali zaista nastojimo uvijek tako svoje nastupe obogatiti i to će definitivno biti slučaj i na Gradini. Mislim da smo na neki način i po tome možda prepoznatljivi i da to nas jako veseli. Zapravo, ja bih rekla da čak pjevači imaju i tu potrebu. Njih je zaista teško držati na mjestu, da stoje statično. Čak i u nekim klasičnim skladbama uvijek nađu načina da se progibaju. Tako da, evo, možda u tom zabavnijem žanru nam je lakše jer tu više dolazi do izražaja ta njihova dinamičnost, ta njihova srčanost, ta njihova želja da oni jednostavno na pozornici eksplodiraju. To je to. Najdraža skladba koju izvodite? Ljubav se zove imenom tvojim. Dino Dvornik, aranžman Matko Basar. U zadnje vrijeme, Baba Jeto. Volim te, ajmo reći, afričke melase. Dakle, od svega pomalo. Od svega pomalo. I dobra je, dakle, atmosfera, dobro je društvo, a uvijek nekako pitam, kad su zborovi u pitanju, uvijek je ta neka fluktuacija, dakle, članova, kakva je situacija danas, primate li, imate li te posebne neke dane za audiciju ili kad imate vaše probe koje do sad niste imali, pa sad su opet krenule, dakle... Da. Pa sve je to jedna otegotna okolnost i što se tiče samoga koncerta, da, probe su bile takve kakve su bile, ali zbilja mislim da smo se dosta dobro posložili. Jeste li online isprobali? Pa nismo uspjeli, ne može se online, nažalost, sa zborom ništa, mogu se nekakve dionice snimit, poslat, možda mogu oni sami nešto kod kuće, međutim, nije to ni od zbora. U onom smislu da se, prvo da pjevaju višeglasno, ali po meni najvažnije da se sjetite njihova energija. Mislim, to, evo, ko nije probao, morate doći jednom na probu da vidite kako to izgleda. A ta energija i ta, jednostavno, to zajedničko muziciranje, pogotovo kada je pjevanje u pitanju, to je jedna posebna energija, tako da, eto. Pa, s obzirom da imate toliko energije, ja ću zamoliti da je malo uložite i podijelite sa našim gledateljima. Naime, nisam rekla na početku, a reći ću sada. Na kraju naše današnje emisije želimo, dakle, nagraditi nekoga koji je vjerno ispunjavao križaljku iz časopisa Zeleno i plavo i to nagradne križaljke iz broja 55.
Pristiglo je 400-tinjak koverti, dopisnica i razglednica. Dok ja pričam, ja ću ovu, dakle, punu vreću vaših dopisnica proslijediti, pa svako neka izvuče jednog dobitnika, malo promiješite. Može. Dakle, izvući ćemo tri dobitnika i to nagrade večere za dvije osobe u restoranu Navis Opatija. Pa budite oprezni, malo miješajte to da danas i otvorite. Dakle, dobro, rješenje je traženih pojmova iz prošlog broja 55 je Fran Rubeša, Zametski zvončari, Ivo Jardas, Matošević, Trampi i Pečina. Pa samo ako su ti odgovori tu, onda su ti i dobitnici dobili. Znači, rješenje Fran Rubeša, Zametski zvončari, Ivo Jardas, Matošević i Trampi i Pečina. A Trampi i Pečina je. Tu je, je regularno. Ok, da vidimo dalje. Prije nego što kažemo imena, da li su sve tri dobre. Zametski zvončari, Trampi, Pečina, Matošević, Ivo Jardas i Fran Rubeša. Može, i to je točno. Fran Rubeša, Zametski zvončari, Ivo Jardas, Matošević, Trampi, Pečina. I sada imate priliku i proglasiti tko će ići na večeru za dvije osobe. Evo, na večeru za dvije osobe će ići gospodin Davorin Rački iz Vrbovskog, ulica Senjsko 100. Gospodine Rački, iskrene čestitke. Bravo, malo iz Gorskog Kotara u Opatiju, i to u jedan prekrasan restoran na samom moru. Još jedna gospođa ili gospođica, Danica Matković, Muževski kraj 19, Mrkopalj. O, bravo, Gorski Kotar. Da, ne idemo daleko. Gospodin Marijan Tomac, Augusta Šenoje, Delnice. Pa vi ste svo troje dobitnika izvukli iz Gorskog Kotara koji će doći na more. Pa čestitam. Rekla sam ja da su to prave osobe koje će izvući nagrade i vjerujem da se sada naši dobitnici i vesele što će doći u Opatiju i imati prilike, dakle, povesti nekoga sa sobom i doći u restoran Navis Opatija. Eto, čestitam. Čestitam i vama i zahvaljujem na pomoći. Svakako želim da imate puno gledališta, koliko je to je tako moguće da ga imate, naravno, da lijepo proslavite 15. rođendan. Hvala. I da vas nekako i vidimo na još nekim mjestima, ali naravno sutra ih pozivamo gledatelje da dođu i u Bribirije, vas tamo sigurno mogu čuti sutra u 20 sati. Ja, toliko informacija da ne znam jesmo li što zaboravili. Pa ništa, evo, pozivamo sve da dođu na Gradinu, da se provesele s nama, da se provedu s nama. Karte se mogu kupiti putem preko interneta, preko aplikacije Moje karte HR. Mogu se kupiti u Dallas Shopu i u Vintage Baru na Gradini. Biće lijepo, biće zanimljivo, biće topla zabavno. Večer, topla da, večer, prognoza je lijepa. Dođite, uživajte s nama, dajte nam podršku i evo, hvala svima koji su već kupili karte i onima koji tek hoće. Sretno, pa se svakako vidimo i ponovo u našem studiju gdje ćemo imati prilike. Nadam se jednom vas nekako i ugostiti da možete i pjevati kod nas, a do onda ćemo vas gledati tamo gdje budete. Hvala, a mi ćemo samo za kraj još i najaviti da i sutra, dakle u parku Nikole Hosta od 17 do 20 sati, možete sudjelovati na Disco Hospitalu. Glazbeni piknik na travi kao dio programa Gradovi bolnice. Pa eto, ja znam da ima još puno više programa koji se odvijaju diljem naše županije upravo ovog vikenda. Svi su nekako jedva dočekali da se programi mogu odvijati, pa stoga potražite neki najbliži koji vam je nekako zgodno za posjetiti, a možete otići malo dalje jer kao što čujete do Bribira i tamo se otvaraju, dakle, Vinodolske ljetne večeri ili sutra do Matulje na predstavu, pa tako. Joj, ima jako puno toga, ne znam ni što ću sama ja sutra odabrati. Do našeg idućeg susreta, a to je već u ponedjeljak, ja vam šaljem srdačan pozdrav i da, skoro sam zaboravila, u nedjelju je veliki susret umirovljenika u Fužinama i tamo se vidimo. Srdačan pozdrav.